U ovom videoklipu ćemo pričati kako ti sebe zabotiraš, možda svaki dan, a nisi ni svjestan od. Sve počinje u glavi, to sam u jednom videoklipu pričao, možemo ovdje linkovat gore taj videoklip gdje sam pričao o mojim lekcijama što sam naučio od stotinu milionera, preko stotinu milionera, u razgovoru sa preko stotinu milionera. I to je jedna stvar, bila jedna lekcija da sve počinje u tvojoj glavi, znači sve. Počinje sa jednim, sa mislima. To je prvi korak. I ako ti kažeš ja ovo neću uspjeti, onda je to prvi korak da nećeš uspjeti. Ako kažeš ja ću uspjeti, onda je to prvi korak da ćeš uspjeti. I bitno je, prije, nema veze šta krećeš. Bilo sport, bilo biznes. Bitno je da ti razmisliš kako ti sebe gledaš kao osoba. Koju sliku ti imaš o sebi. I vidiš, ja, jedan primjer, Conor McGregor, ja? Conor McGregor, on je MMA profi, znači tuče se s ljudima u oktagonu i uglavnom najpoznatiji, najbolje plaćen fighter na ovom svijetu. Ne znam koliko ima net worth, 300 miliona, 400 miliona, tako nešto. I uglavnom, kod njega, kad vidiš ovaj stari Conor McGregor, sad ovaj novi Conor McGregor, on ne znam šta uzima, koje droge, ali prije u početku svoje faze on je imao sliku nenormalno dobru, ja, o sebi, ja, i rekao je on će biti prvak, imat će dva titla, on je to, i on je to stvarno osjećao sa svojim srcem, sa sistemom, sa svojim tijelom, on je to stvarno živio. I to hoću isto tebe reći, ako ti hoćeš nešto uspjeti, onda prvo moraš svoju sliku, zatvori oči i razmisli sebe u toj slici kao poduzetnik. I onda razmisli, nego osjeti. Šta osjećaš? Je li osjećaš ti sebe kao poduzetnik? Ako ne, ako se osjećaš nekako mal, ili da nisi vrijedan, da nisi dovoljan za biti, da budeš poduzetnik, onda moramo prvo početi u glavi, prije nego što počneš ikakav biznis plan pisati, počni prvo onda s time u glavi svojoj, svaki dan sebe razmisli i zamišljaj sebe u toj poziciji kao poduzetnik. Ako hoćeš sad biti poduzetnik, možeš biti sportaš, tako dalje, ali ja ću sada uzeti, zato što je to mene privatno onaj, i mi je pomoglo, zamisli sebe, to je primjer sad, kao poduzetnik. I onda, kad to sebe zamisliš, zatvoriš oči i osjetiš nekad, e, sada stvarno se osjećam kao poduzetnik, stvarno osjećam se kao poduzetnik, zadovoljan sam s time i confident sam, znači, ne znam kako se sad na način kaže, ali uglavnom confident da imaš dobar osjećaj prema tome, prema toj ideji poduzetnik biti. I ja bi to prvo pola godine samo mislio svaki dan o tome prije nego što bi krenuo ikakav biznis. Jer dosta ljudi, vidiš, kako sebe zabotiraju. Dosta ljudi kažu, a ja ću biti poduzetnik i sad ću krenuti, ja? I zarađujem velike pare. I oni odmah krenu. I to je okej, okay, isto možeš krenuti. Odmah, ja. Ako je tvoj osjećaj isto tu već i ako je tvoja slika, ako ti tu sliku vidiš pred sebe i kažeš ok, ja osjećam da sam poduzetnik i da je to za mene normalno, ja sam poduzetnik, punkt. Ako to onda uspiješ, imati taj osjećaj, onda ćeš uspjeti i biti poduzetnik. Ako ti kreneš samo nešto raditi, a u sebi misliš ja ovo neću onako uspjeti, ja nisam poduzetnik, ja nisam dovoljan za to, ja nisam vrijedan biti poduzetnik i tako dalje, ja? Ako su to tvoje misli i ti nisi ni svjestan tome, onda ćeš ti samo sebe zabotirati. Jer čim nešto dođe, neka šansa u tvom životu, na primjer neko kaže, ej, budi speaker, ovdje na mojoj, negdje ovdje, na nekoj fešti, na nekom eventu, propričaj nešto o tvojem poduzetništvu, onda ćeš ti nešto sebi izmisliti da ne budeš tu speaker, na primjer, nećeš uzeti tu šansu zato što inako ne vjeruješ u sebe. I tako ljudi dosta sebe zabotiraju vani, zato što misle da hoće biti nešto, a ne osjećaju da su već nešto. Ok? Znači, to je
prva stvar i najbitnija što ti hoću dati za tvoj put, sve počinje u glavi, molim te, to u glavi radi prvo i vidi tu sliku ispred sebe i vidi je svaki dan i onda kad stvarno osjetiš da je to to, onda kreni. I ako to trajalo 3 mjeseca, onda to vizualiziraj 3 mjeseca i onda ćeš krenuti. Ok? Želim ti sve najbolje na tom putu i ako imaš pitanja, znaš gdje me možeš naći, na Instagramu Mateo Sudar ili dole u YouTube komentarima možeš komentirati, ja ću probati odgovoriti što prije. I inače, subscribe, like i nadam se da se vidimo uskoro. Ćao!